Pozdrav! Kako se osjećate? Ako ste opterećeni, frustrirani ili tjeskobni, u nastavku ćete pronaći primjer kratke aktivnosti koja vam može pomoći u stresnoj situaciji. Započnete tako da pokušate razumijeti što se događa u ovom trenutku. O čemu razmišljate? Jesu li vaše misli pozitivne ili negativne? Kako se osjeća vaše tijelo? Je li napeto ili opušteno? Udobno se smjestite i zatvorite oči. Ovežite se sa svojim tijelom tako što ćete jednu ruku staviti na prsa, a drugu na trbuh. Tada u sebi možete izgovoriti sljedeće riječi. Miran sam. Na sigurnom sam. Zdrav sam. Sretan sam. Moja obitelj je ispunjena ljubavlju. Osjećam se voljeno. Prije nego što otvorite oči, Odvojite trenutak da razmislite o svom iskustvu. Primijetite osjećate li se drugačije. Nadamo se da se osjećate opuštenije i da ste u stanju riješiti stresnu situaciju na miran i kontroliran način.